Doista se sve okrenulo protiv Osijeka, nemaju sreće u igri koju konačno pokazuju, na kraju su i suci protiv njih i onda u još neviđenim okolnostima na šokantan način gube utakmicu duboko u sudačkoj nadoknadi. Sve je Osijek imao protiv Slavena u Koprivnici, vodstvo golom Caktaša, zatim i nekoliko prigoda da riješi utakmicu do kraja i onda slijedi nadoknada i dvojben kazneni udarac, a sudac Bebek je već toliko puta presudio Osječanima. Isti sudac je nedavno bio u Varu kada nije zvao za kazneni udarac nakon igranja rukom igrača Gorice, a sada je dosudio penal protiv Osijeka. Trener Perković prvi put je javno o suđenju pričao i kao glavnog krivca za poraz usmjerio na sudačku ekipu. Smatram da nismo izgubili utakmicu na fair i pošten način. Ako nije jedanaesterac u Gorici, ako nije, onda nije ni ovo. Ali jednostavno to je tako, ne možemo ništa napraviti u tom smislu. Kad je riječ o samoj utakmici, onda stvarno mislim da imamo razloga u smislu igre, da budemo zadovoljni jer smo kontrolirali utakmicu kako smo htjeli. Imali smo inicijativu, možda prvo poluvrijeme smo imali situaciju da smo mogli zabiti. Nismo zabili, ali u drugom poluvremenu smo, rekao bih, u pravo vrijeme zabili gol i kontrolirali sve do samoga kraja, do tog ekstra tajma. Trener Osijeka nije priznao svoje pogreške kod izmjene igrača i neshvatljivo je kako u trenucima gdje vodiš i imaš igru mijenjaš obranu, ali i vadiš iz igre van dva najopasnija igrača koji su kreirali jedini pogodak i još nekoliko izglednih šansi. Debitirao je mladi kadet Filip Mažar koji je bio tragičar u toj situaciji igranja rukom u kaznenom prostoru. Opet smo stvorili dosta prilika, ali nažalost nismo zabili osim tog jednog koji nije bio dovoljan za pobjedu. Ovo što ste malo prije spomenuli da je bio mali Mažar u tom kontaktu, to nema veze, mogao je biti bilo koji drugi igrač. Rekao, znate šta je problem? Što je on dosudio jedanaesterac, mislio da je bilo kontakta. I onda je nekomu iz VAR sobe rekao da je ovaj igrač, Slaven Belupa, da nije bilo kontakta, da nije penal, ali su kasnije kao primijetili da je igrano rukom i onda je dosudio jedanaesterac. Osijek više ne ovisi o sebi, pao je na barem peto mjesto, a do kraja je ostalo 6 kola, već sljedeća je u srijedu Istra u Gradskom vrtu i svaka sljedeća će biti imperativna za osvajanje 3 boda, posebice Istra i Varaždin, ukoliko Osijek želi dohvatiti barem 4. mjesto koje vodi u europska natjecanja. Trener i dalje ne gubi vjeru u pozitivan rezultat. Mi smo sve do ove utakmice ovdje u Koprivnici ovisili sami o sebi, nismo morali toliko gledati kako drugi igraju. Nažalost, sad više nismo u toj situaciji, ali ima još 6 utakmica, rekao bih da nije sve gotovo. 6 utakmica, 18 bodova i sve se može dostići, odnosno sve se može okrenuti. Nakon ovakvog poraza najteže je igračima, a publika i atmosfera u gradu je sve negativnija. Može li jedna pobjeda sve promijeniti, vidjet ćemo, no može li se ona uopće dogoditi i ima li imalo pravde u nogometu, otkriće nam već možda i srijeda i utakmica sa Istrom 1961.